ništa ovdje. Čujem. Ali nama je auto. Općinsko državno odvjetništvo u Splitu podignulo je upravo i optužnicu za Barbarića zbog bespravne gradnje. Dakle, sada se i sud bavi sa cijelom ovom pričom, a kao što je premijer Andrej Plenković čela uprave HEP-a i sada je na to mjesto kao vršitelj dužnosti došao Vice Ošulić koji će to mjesto obnašati 6 mjeseci. Ali, no. Duže. Malo samo da ima. 500 radnika, od toga 300 radnika.